Dobra večer, dragi prijatelji. Dakle, danas ćemo napokon naučiti kako iz ovakvog stanja postati ovakav. I tako. Dakle, prema najnovijim istraživanjima Civilskog instituta za pogrbljenost, u razvoju skolioze i pogrbljenosti veliku ulogu ima nekoliko mišića. Prije svega to je ravnoteža, odnosno oni mišići koji osiguravaju stabilnost lopatice. Danas ćemo o njima razgovarati i saznati kako da postanemo ovakvi, a ne onakvi. I tako, u principu, nema ništa dobro u tome što se razvija takav položaj tijela. Ovdje su zelenom bojom označeni ti mišići koji su u dobrom stanju. Trbušni mišići, ravni trbušni mišić, kosi mišić, mišići donjeg dijela leđa i ekstenzori leđa. Dijafragma također i mišići nogu, a ovdje je i glutealni mišić također u dobrom stanju. Sve to funkcionira, a ovdje crvenom bojom označeno je ono što je prenapregnuto, plavom ono što je slabo, ti mišići slabe. I sada ćemo ići od vrha prema dolje. Ovdje su mišići vrata, to je dugi ispružač vrata i ovdje oni slabe, a skraćuje se skupina kratkih ispružača vrata. To su potiljačni mišići. Ovdje se nalaze između prvog vratnog kralješka i potiljka, između drugog vratnog kralješka i potiljka. To je cijela skupina mišića, a tamo prolazi i potiljačni živac. Ovako on ide. Jedna grana ide ovdje, druga ide ovamo. A kralježnična arterija, evo je, nalazi se u kralježničnom kanalu, zatim pravi zavoj i ulazi u lubanju. Opskrbljuje mozak krvlju zajedno sa zajedničkom karotidnom arterijom. Kada dođe do nekih poremećaja s kralježničnom arterijom, može se razviti vrtoglavica, a mogu se javiti i glavobolje. Glavobolje su češće zbog toga što se potiljačni živac pritišće, pa bol ide tamo i javlja se šum u ušima. Druga brada ovdje također počinje rasti, ali to se događa i kada nema viška kilograma, kao da svejedno ovdje nešto visi. Također malo ovjesaju ovi mišići, to ovisi o položaju tijela. Dalje spustit ćemo se malo niže, ovdje na razinu trbuha. Ovdje također vidite između mišića trbuha i leđa sve je u redu. Dijafragma radi, udišemo i izdišemo. Ovdje se sve pomiče, rebra se pomiču, kralješci se pomiču, dijafragma se pomiče. Intraabdominalni pritisak je dobar. Ovdje da bismo udahnuli, dijafragma se mora spustiti niže. Organi trbuha također mogu mijenjati svoj položaj. Sam trbuh ispada prema naprijed jer je prostora postalo manje, udaljenost između ilijačnih kostiju zdjelice i 12. rebra se smanjila. Ako se na jednom mjestu nešto smanjilo, to znači da se na drugom mjestu mora povećati. Zato da bi se održao isti intraabdominalni pritisak, trbuh se malo opušta, počinje malo ispadati ovako prema naprijed i pojavljuje se simpatičan trbuščić. Glutealni mišići ovdje također gube tonus. Ovdje gube svoj tonus, a ovdje ga ponovno stječu. U svakom koraku mogu raditi. Ovdje u svakom koraku oni ne mogu raditi. Njihov posao počinju obavljati leđa. I pri koraku je zdjelica ovdje stabilna, ovdje se u odnosu na zdjelicu noga pomiče pri svakom koraku uz globu kuka. Ovdje se zajedno sa zdjelicom počinje kretati noga, a donji dio leđa počinje biti preopterećen. Ovdje se najčešće ozljeđuju međukralježnički diskovi u donjem dijelu leđa. 4. i 5. međukralježnički disk. Zbog stalno prekomjernog pokreta zdjelice tijekom svakog koraka dolazi do njihove ozljede. Napetost mišića nogu također se javlja. Zbog toga što se zdjelica okrenula, svi ti mišići su se zategnuli, fascije su se zategnule. Ali ukratko rečeno, ovaj položaj ne donosi ništa dobro. Odmah se pojavljuje mnogo poremećaja. Kod fizičkih napora sve se pogoršava, jer se opterećenje ne raspoređuje ravnomjerno ni po kralježnici, ni po zglobovima, a i zglob kuka također se oštećuje. Znači, sam taj položaj nije optimalan za bilo kakvu fizičku aktivnost.
Čak je i ležati neugodno, jer ponekad bude do te mjere. Gubi se pokretljivost u torakalnom dijelu kralježnice. Da ne možete položiti glavu ovdje, treba takav jastučić. Evo, i tako. Ako imate želju ispraviti ovo, sada imate takvu mogućnost. Što trebate učiniti za to? Prvo, uzmite svoj mobitel, stanite pored ogledala bočno, tamo je ogledalo, kao da iz ogledala na mene gleda. Iz ogledala. Uzmite svoj mobitel, stanite ovako kako vam odgovara, kako vam se sviđa i slikajte se sa strane, da kasnije možete pogledati. Sada to napravite prije naših terapijsko-preventivnih aktivnosti, a zatim napravite poslije da možete usporediti. Pogledajte, općenito, mijenja li se nešto ili ne? Dakle, što nam sada treba? Za početak, koje ćemo mišiće sada koristiti tijekom vježbi koje ćemo sada napraviti? Prije svega, treba će nam mali prsni mišić kao i veliki prsni mišić. Ovdje je mali prsni mišić, vidite ga ovdje. Kada se skraćuje, ispod nje se nalazi vaskularno-živčani snop, koji ide iz vrata u ruku, vrlo se često pritišće. On ide, ruka trne. Ruka mijenja svoju boju. Postaje tako tamno-crvena. Slabost u ruci se također razvija. Ne možete uložiti punu snagu jer puni impuls iz mozga ne dolazi. Kroz leđnu moždinu, kao kroz žice, ovdje do ruke, signal ne dolazi dobro. Osjetljivost se također mijenja. Vi više ne možete potpuno prepoznati što ste uzeli u ruku. Što je to? Mema. Prsti također mogu oslabiti. Zglobovi mogu početi boljeti. Također na rukama. To je mali prsni mišić. Iz traga ovdje je veliki mišić. Ovo je trapezni mišić. Ovdje ima gornji dio, srednji i donji dio. Ona će nam trebati. I ispod nje se nalazi još i romboidni mišić. Također ćemo ga malo koristiti. Ove dvije skupine mišića sada ćemo koristiti u našim vježbama, kako bismo jednom zauvijek uklonili pogrbljenost. Dakle, prvo s čime ćemo početi? To ćemo zajedno uvježbati. Trapez, gornji dio trapeza. I srednji i malo donji dio. Trebat će nam, dakle za vježbe, će nam trebati elastična traka. Treba vam elastična traka otpora. Za početak, otpor treba biti mali. Zato nemojte uzimati previše čvrstu. Radite to prvo. Počnite s onom koja odgovara, koja se više manje lako rasteže u. Pokazat ću vam kako to možete napraviti kod kuće, da ne morate nigdje ići, kako vi volite, sve možete raditi kod kuće. Treba će vam još elastična traka i vrata, te dvije stvari će nam danas trebati. Uzmite gumicu, ovako je preklopite na pola, vidite ovako, i ovdje je pričvrstite. Sad ću vam pokazati, evo ovdje je rupica, otvorite vrata, ovdje je rupica, vidite, tako ispadne i u taj procijep ovako provučete gumicu i zatvorite vrata. Ovdje će dobro držati. Namjestite tako, ja sam sad krivo napravio, da vam bude otprilike u razini lakta. Ako je previsoko, spustite malo niže i probajte. Ako neće držati, možete provući iz druge strane, zavezati čvor. Uzmite, napravite tako da bude iste duljine s obje strane i sada trebate tu gumicu povući prema sebi. Povucite je prema sebi tako da stojite tako da bude ravno, da ne bude iskrivljeno. Prvo pokušajte povući gumicu prema sebi i trebate se odmaknuti od vrata na takvu udaljenost da možete ovaj pokret napraviti punom amplitudom. Povukli ste i ovdje iza vaša je zadaća maksimalno spojiti lopatice. Evo, spojili ste ih i vraćate pokret sporije nego što povlačite prema sebi. Ovdje možete povući prilično brzo, a natrag sporije. Povukli ste ovdje, a natrag prema sebi također možete brzo povući.
ali važno je da ne radite brzi pokret natrag, jer najveće opterećenje upravo mišići između lopatica dobiju na povratnom pokretu. Kada povučete prema sebi, više rade mišići ruku, široki leđni mišići i stražnji deltoidni mišić. A natrag, da zadržite lopatice u tom položaju u kojem ste ih postavili, tu oni najviše rade, što nam i treba. Povukli ste i vratili natrag. Još jednom natrag, povukli ste i natrag. I na taj način radite 2 seta po 10 ponavljanja. Napravili ste 10 puta, odmorite 20-30 sekundi i još jednom napravite. Ovo je prvi položaj. Ovdje vam je ruka, kao i obično, u ovom položaju, povlačite prema sebi. Dalje, 2 seta radite tako da okrenete ruku ovako, dlanom prema gore i radite isto. Povučete prema sebi i natrag. Povučete prema sebi. Također polako vraćate pokret natrag. Ovdje ćete primijetiti da postoji razlika između ovoga pokreta i ovog pokreta. Na leđima će raditi malo drugačiji mišići. U ovom položaju će se naprezati malo viši mišići. U ovom položaju malo niže. Opterećenje se više prebacuje na donju trapeziju. I s ruku se opterećenje više prenosi upravo na mišiće između lopatica. Vraćate također dlanom prema gore, pokret radite ovdje, povučete natrag, napravite pokret. Također radite 2 seta, na isti način. Između njih odmarate do 30 sekundi. Sve ovisi o tome koliko ste umorni. Ako ste jako umorni, možete čak odmoriti i minutu. Ovo je prva vježba. Srednji i malo donji dio trapeznog mišića i romboidni mišići. Sada malo zanimljivije, pričvršćujemo elastičnu traku niže. Evo ovdje. Uzimamo sve kao i prije. I vučemo je na isti način. Također stanete tako da možete napraviti punu amplitudu pokreta. I ovdje, bez obzira na to što osjećate, koja vam se mišić čini da se više napreže, ovdje će opterećenje više ići na gornji dio trapeza. Jednostavno, kada je on slabo razvijen, obično je slabo razvijen. Pogotovo kod ljudi koji su pogrbljeni. Isprva ćete ga teško osjetiti kako se napreže. Ali to ne znači da radite pogrešno. I ovdje, iz ove donje točke, radite isto. Skupljate lopatice i vraćate ih nazad, skupljate i vraćate. Ovdje također radite u 2 položaja. Kada vam je ruka ovako, okrećete ruku i u ovom položaju također radite s dlanom prema gore. Ako vam je potpuno neugodno okrenuti dlan, možete ga malo okrenuti pod 45 stupnjeva, ovako. I u ova 2 položaja trenirate taj mišić, u jednom položaju pa u drugom položaju. Povratni pokret pokušajte raditi malo sporije. I na taj način smo sada dali opterećenje mišićima koji se nalaze između lopatica, koji će nam držati samu lopaticu straga. Sada trebamo malo istegnuti one mišiće koji se nalaze sprijeda. Zbog disbalansa, zbog toga da su straga obično slabiji nego sprijeda. Zato što više pokreta radimo ispred sebe nego straga, rijetko nam ruke nešto rade iza. Zato su prednji mišići, ovi prsni, obično puno bolje razvijeni nego oni straga. Za sljedeću vježbu potreban vam je ili dovratak ili još bolje, upravo za razvoj pokretljivosti lopatica ovdje je bolje koristiti kut prostorije. U kutu je bolje raditi ovu vježbu. Dakle, pronašli ste kut. Stanite licem prema njemu, ruke postavite ovako sa strane, kako vam odgovara, dlanove možete postaviti kako vam je udobno, postavite ih otprilike tako da vam dlan bude u visini lakta. Stanite, jednu nogu stavite naprijed, ovako, što bliže kutu, ovdje neka bude, drugu natrag i radit ćemo ovakav pokret. Stražnju nogu stavite na prste, gurate se naprijed i pritom će vam se lopatice straga približavati, a sprijeda će se mišići malo istezati. Ovdje napravite 10 takvih pokreta, prvo na jednu nogu pa na drugu. Ne zaboravite stražnju nogu staviti na prste
jer ako to ne napravite, naginjat ćete se naprijed ovako. A ovdje je važno da izdjelica ide naprijed. Druga opcija, ako nema kuta, na primjer, ili vam se ne sviđa raditi u kutu, isto to možete napraviti na dovratku. Ruke stavite na dovratak, također na istoj razini, u visini lakta, jednu nogu stavite naprijed i isto tako gurajte sebe naprijed. Lopatice će vam se straga spajati, istovremeno će se poboljšavati pokretljivost lopatica i rame će ići unatrag. Ova grupa vježbi za istezanje i jačanje dovešće vam mišiće u tonus. A sada ono najzanimljivije. Što učiniti da vam se ovaj položaj tijela kontrolira, da možete dugo biti u tom položaju i koje pokrete treba napraviti da se sam položaj tijela promijeni. Kako ga kontrolirati, jer kad stojimo nije jasno jesmo li pogrbljeni ili ne, zauzimamo li udoban položaj tijela. Evo, za one koji su uspjeli pogledati do kraja, ovo pokazujem samo za njih. Ostali koji nisu pogledali do ovog trenutka, nisu imali sreće, oni će vam jako zavidjeti. Evo ruke, evo kosti, zove se prednja gornja kralježnična osa zdjelične kosti. Evo ovdje se nalazi, vidite? Ova ovdje, ova, evo. Evo dva orijentira imate, palac i ova kost ovdje. Ako stojimo i naš palac šaka nalazi se ispred ove kosti, automatski rame ide naprijed, ovdje. Ako pomaknemo ruku ovdje unatrag, rame ide ovdje. Rame će ići za rukom tamo. I ako stojite i kontrolirate položaj ruke, lopatica će automatski otići tamo gdje treba. Ako mi ruka ide ovdje, rame će se također pomaknuti tamo i koliko god da pokušavam ispraviti se, neću uspjeti. Ako ruku pomaknemo ovdje, automatski ću stati kako treba. I zato je vaš zadatak pratiti ruku. Da biste stali kako treba, ne trebate spajati lopatice, ne trebate ispravljati leđa, niti pokušavati istegnuti se tjemenom prema gore. Sve je to jako teško i to praktički ne funkcionira u stvarnom životu. Nemoguće je to stalno raditi. Vrlo je zgodno pratiti ruku. Evo, jednostavno uzmete svoju ruku jednom, stavite je ovdje nazad i vaše rame ide lijepo unazad. Ona je u takvom položaju. Čim primijetite da ste se pogrbili prema naprijed, vratite ih ovdje nazad. Prvih nekoliko dana će biti jako teško, zato si možete malo pomoći rukom, jednostavno se oslonite ovdje na bedro da vam ne odlazi. I sada ponovno uzmete svoj telefon. Nakon što ste sve to napravili, saznali ste o položaju ruku, ponovno se fotografirajte. Fotografije mi ne trebate slati, zadržite ih za sebe, samo to. Napišite u komentarima, ako naravno imate želju, a ako nemate, možete više nikada ne ulaziti na kanal. To sam vas upozorila prošli put. Pišite kako vam se svidjelo, koliko su ove vježbe dobre i koliko se promijenio vaš položaj tijela. Usput primijetit ćete da nakon ovih vježbi postaje nekako veselije, jer krv bolje ide u glavu i bolje izlazi iz nje i lakše se diše. Raspoloženje se možda poboljša, ali to je nakon gledanja videa. I vježba također. U redu, to je sve.